Zasigurno ste čuli o važnosti posjedovanja visoke vibracije. Ali kako ćete znati točno kolika vam je vibracija? Kako možete znati privlačite li stvarnost koju želite ili stvarnost koju ne želite? Sve na svijetu sastoji se od vibracija. Mi zapravo živimo u vibratornom svijetu. Iako sve oko sebe percipiramo kao materiju, pa na takav način i doživljavamo svijet i sebe, ipak već je i Einstein davnih dana rekao da je cijeli fizički svijet priviđenje, iluzija, za što danas postoje i brojni znanstveni dokazi. Što brže naše duhovne molekule i formacije vibriraju, to smo mi prilagodljiviji i produktivno energičniji. Visoke vibracije ukazuju na to da nam pristiže puno dobrih stvari. Danas postoje mnogobrojne znanstvene potvrde koje dokazuju da su naše vibracije jedina stvar koja nas drži podalje od života ispunjenog radošću i uspjehom na bilo kojem životnom polju. Naša osobna vibracija, naša energija je iznimno moćna i ona nas okružuje od trenutka kada dođemo na ovaj svijet. Teške emocije, poput straha, ljutnje ili srama, vibriraju na nižim frekvencijama, dok emocije poput ljubavi, sreće i mira vibriraju na višim frekvencijama. Postoje mnogi čimbenici koji mogu smanjiti vašu vibraciju, a to uključuje sljedeće: negativne misli ili okruženost negativnim ljudima, nedostatak boravka na otvorenom prostoru, u prirodi, na suncu, kasno ustajanje i kasno lijeganje, gledanje, slušanje i čitanje nasilnih, zastrašujućih te intelektualno i moralno degradiranih sadržaja, uključujući knjige, članke, serije, filmove, videa i glazbu. Elektromagnetske frekvencije iz mobitela, računala itd. Stres, bijes, anksioznost, kritiziranje, žaljenje, samosažaljevanje, prežvakavanje prošlosti, loša prehrana, GMO hrana, prerađena hrana, mesna prehrana, izloženost kemikalijama i pesticidima, pušenje, alkohol, droga, lijekovi, promiskuitetno ponašanje, ovisnost o seksu, kockanje. Postoji jedno vrlo zanimljivo otkriće na ovom području koje pripada doktoru Davidu Hawkinsu, psihijatru. U svojoj doktorskoj disertaciji iznio je tezu da svi subjekti i objekti imaju energiju, te da ta energija vibrira na takozvanoj skali svjesnosti, i sve ih je zajedno objavio u svojoj knjizi Power vs. Force, The Anatomy of Consciousness iz 1995. u prijevodu Moć protiv sile, anatomija svjesnosti. Dr. Hawkins je mapirao frekvencije vibracija koje je iskazao kroz skalu. Zamislite da imate skalu od 1 do 1000 Hz, te da 1000 Hz predstavlja najviši stupanj svijesti koji čovjek može postići. Kada biste postigli ovu razinu svijesti, tada biste bili prosvjetljeni. Na drugom kraju skale su oni koji nemaju gotovo nikakvu razinu svijesti. Kako bi otkrio gdje su ljudi na toj skali, dr. Hawkins je koristio mišićni test i kineziologiju. Teške emocije, poput straha, ljutnje ili srama, vibriraju na nižim frekvencijama, dok emocije poput ljubavi, sreće i mira vibriraju na višim frekvencijama. Dakle, na dnu vibracijske skale svjesnosti nalaze se krivnja i sram. Sram se opasno približava stanju smrti. Destruktivan je prema emocionalnom i psihološkom zdravlju i razvija sklonost ka fizičkim bolestima. Ljutnja ima tendenciju kretanja koja vadi ljude iz apatije. Razina hrabrosti
vadi čovječanstvo iz destruktivnih i štetnih ponašanja te ih usmjerava prema konstruktivnijem životnom stilu. Stvar je u tome da što su nam vibracije više, te što više ljudi s višim vibracijama imamo u svom okruženju, to ćemo se bolje osjećati sami sa sobom, biti optimističniji, imati manje stresa u životu, te iskušavati više sreće i zadovoljstva. Sve niže razine su energetski iscrpljujuće. Sve su to frekvencije straha koje se kreću od krivnje, tuge, straha pa do ponosa. Ljudi se osjećaju donekle pozitivno kada dostignu razinu ponosa. Ipak, ponos daje dobar osjećaj samo u suprotnosti s nižim razinama. Ponos je obramben i ranjiv zato što ovisi o vanjskim uvjetima bez kojih se može iznenada pretvoriti u nižu razinu. Snaga i moć se pojavljuju nakon ponosa. Hrabrost je zona istraživanja, postignuća, neustrašivosti i odlučnosti. Na ovoj razini ljudi svijetu vraćaju onoliko energije koliko od njega uzimaju. Na nižim razinama stanovništvo, kao i pojedinci, cijede energiju iz društva bez odgovarajućeg uzvraćanja. Iznad hrabrosti su frekvencije ljubavi na razinama kao što su neuznemirenost, jaka volja i spremnost, prihvaćanje, razum i mudrost i ljubav. Ovu razinu ljubavi karakterizira razvoj ljubavi koja je bezuvjetna, nepromjenjiva i trajna. Ona ne oscilira, njen izvor nije ovisan o vanjskim čimbenicima. Voljenje je stanje bića, to je razina istinske sreće. Iznad razine ljubavi su radost, mir i prosvjetljenje. Dr. Hawkins je otkrio i da naš energetski, svjesni nivo ne utječe samo na nas i naš život, već i na sve ljude oko nas. Snaga nekoliko duhovno jakih pojedinaca na vrhu skale svjesnosti poništava slabost širokih masa. Kako možemo testirati visinu naše vibracije? Prvo, napravite brzu provjeru. Pogledajte oko sebe. Što se događa? Je li vam netko otvorio vrata ili vam ih je zalupio u lice? Je li vam netko rekao neku lijepu riječ ili uputio smješak? Ili vas je onako ljutito pogledao i dobacio kakvu osornu riječ? Vi ste stvorili ovu stvarnost sa svojim vibracijama, stoga promotrite svijet oko sebe i pogledajte gdje ste. Ukoliko vam se sviđa ono što vidite, vaša vibracija je visoka. Ukoliko vidite puno prepreka i frustracije, vaša vibracija je niska. Ukoliko je pola-pola, vaša vibracija je relativno negdje po sredini. Drugo, vidite li brojeve koji se ponavljaju? Ponavljajući brojevi, kao što su 111, 222, 333 i rastući brojevi, na primjer 1, 2, 3, 4, su znakovi da se krećete na visokoj vibraciji. Međutim, ako ugledate broj 666 ili padajuće brojeve, na primjer 4, 3, 2, 1, to su znakovi da se krećete ka nižim vibracijama. Nema uzorka broja koji ukazuje na neutralnost. Treće, pratite svoje emocije. Napravite brzu emocionalnu provjeru. Kako se osjećate? Poredajte svoje emocije po vibraciji. Ljubav, radost, entuzijazam i zadovoljstvo sve ukazuju na visok vibracijski uzorak, dok ljutnja, gađenje, depresija ili dosada ukazuju na nizak vibracijski uzorak. Osjećaj tako ukazuje na to da ste u sredini. Četvrto, pratite svoje tijelo. Osjećate li kao da danas radite sa svom snagom?
To je znak visoke vibracije. Ili da ste bolesni, povrijeđeni ili osjećate muku i bol. To su znakovi niske vibracije. Osjećaj da smo u redu znači da je vibracija neutralna. Ovo su dakle bila 4 znaka koja možete koristiti svaki dan za takozvanu inventuru vaših vibracija kako bi vidjeli kakvu stvarnost stvarate za sebe. Uložite napor da preselite svoje misli i osjećaje u pozitivniji smjer. Radite nešto što volite. Popričajte s duhovnom i zarazno pozitivnom osobom. Meditirajte, molite, dišite, prošetajte po prirodi, okupajte se. Pogledajte nekakav inspirativan i duhovit film ili pročitajte neko zanimljivo štivo. Igrajte se s vašim ljubimcem ili samo jednostavno napravite nešto što vas od srca nasmijava. Što se više grčimo, to ćemo manje biti u mogućnosti povezati se sa svijetom oko sebe. Što sporije vibriramo, teže ćemo razumjeti i voljeti sebe i druge. Visoke vibracije ukazuju na to da nam pristiže puno dobrih stvari. Ovo su znakovi prisustva više vibracije u vašem životu. Prvo, lako izražavate ljubaznost i ljubav. Sigurno ste dosegli razinu ljubavi prema sebi i suosjećanje, a to je nešto što ne nestaje. Svojom prisutnošću dijelite i potičete duhovnu produktivnost. Zbog fluktuacije vašeg bića lakše vam je izraziti i potvrditi aspekte svog sebstva. Drugo, uzbuđeni ste kada se probudite i započinjete dan. Na višoj vibracijskoj razini život je uzbudljiviji, pozitivniji i energičniji. Kvalitetnije spavate, budite se napunjeni energijom i spremni na sve. Treće, imate povjerenja u višu inteligenciju, u Boga. Pronašli ste zadovoljstvo u svakodnevnom životu, u svakom trenutku, u sadašnjem trenutku. Četvrto, dobro zdravlje. Naša tijela imaju velike koristi od više vibracijske razine. Produktivnost i pozitivnost čine da se osjećate moćno i snažno. Vaš imunološki sustav će učinkovito raditi i brzo ćete se iscjeljivati. Dodatna svijest i energija će vam pomoći da izbjegnete ozljeđivanje, a također ćete donositi i bolje odluke za svoje zdravlje. Peto, osjećaj snage. Visoka razina energije i intenzivan fokus pomoći će vam ne samo da se osjećate odlično, već će vam pomoći i u ispunjavanju svojih ciljeva. Prepreke koje su se nekada činile nepremostive, sada lako prevladavate. Šesto, izgledate sjajno. Zbog vaše povećane energije, ljubavi prema sebi, uvažavanja drugih, vi izgledate cijelo vrijeme najbolje što možete. Nosite se s jakim i suptilnim samopouzdanjem i drugi ljudi reagiraju u skladu s tim. Sedmo, financijski prosperitet. Kada intenzivno visoko vibrirate, odbacujete loše obrasce ponašanja. Donosite bolje financijske odluke. Svemir će vas početi nagrađivati što ste na tako visokoj razini. Osmo, ugodne interakcije. Sitne negativnosti nemaju utjecaj na vas kada ste na visokoj vibraciji. Zračite iskrenom pozitivnošću, autentičnošću i suosjećajnošću, tako da ljudi reagiraju u skladu s tim. Deveto, vrijeme se ubrzava. Ubrzan tempo vaše vibracije uzrokuje ubrzanu percepciju vremena. Više uživate i razumijete svaki trenutak koji prolazi.
Ova bogata percepcija djeluje na način da se svaki trenutak miješa sa sljedećim, što olakšava protok vremena. 10. Pojačana intuicija. S vremena na vrijeme osjećat ćete se kao da ste vidoviti. Učestali odjeci intuitivnog znanja otklanjaju nepotrebne i kontraproduktivne misli. Imate oštre duhovne oči i snažan unutarnji glas i osjećaj. Evo kako instantno možete podići svoju vibraciju. Umjesto da negativne misli shvaćate previše ozbiljno, jednostavno kažite sebi: jedini razlog zbog kojeg mislim ove negativne misli je taj što sam u niskom vibracijskom stanju. Kad se budem bolje osjećao ili osjećala, sve će opet imati smisla i opet ću se osjećati optimistično. To je koristan i brz podsjetnik da se dobre stvari još uvijek mogu dogoditi i kad se budete osjećali malo sretnije, naći ćete rješenja koja su vam potrebna kako bi ostvarili napredak koji želite. Umjesto da brinete i budete nemirni, podsjećajte se na to da te misli nisu osobito racionalne i da one nisu pravi prikaz vas ili vašeg života. Pronađite svoj put do osmjehivanja i smijeha gotovo u svakom danu. Čak i ljudi koji ne razumiju moć pozitivnog razmišljanja su sretni s vremena na vrijeme, a to znači da naše negativne misli nikada nisu univerzalno značajne. Svi mi tražimo svoju sreću i to je razlog zašto je čak i najnesretniji ljudi još uvijek mogu pronaći. Vi ste snažan kreator kada ste sretni i svatko tko može pronaći sreću može postati sve ono što želi postati. Ovaj podsjetnik pruža olakšanje, a olakšanje je upravo ono što vam je potrebno da budete u mogućnosti razvedriti se kada se osjećate loše. To olakšanje je uvijek put natrag do sreće, a ova izjava može biti učinkovit korak u pravom smjeru. Dakle, kada ste uzrujani ili ljuti i imate depresivne misli, zapamtite da se tada vaš poigrava s vama. U niskom vibracijskom stanju misli niske vibracije su poput magneta za vas. Međutim, kada se vaše raspoloženje popravi, a uvijek se popravi, bit ćete magnet za misli koje vas podsjećaju na vašu snagu i moć, na razloge zbog kojih možete biti sretni i zahvalni za svoj život i za sve u njemu, čak i za ono što se čini tako strašno u ovom trenutku. Vi možete učiniti, biti ili imati sve što želite i vidjet ćete tu istinu jasnije kad oluja prođe. Sve što morate učiniti je izdržati još malo. Za kraj videa nekoliko praktičnih podsjetnika. Što više posvetite pažnju svom fizičkom zdravlju. Sve naše negativne misli i deprimirajući životni stavovi koje dugo imamo u podsvijesti spuštaju našu vibraciju. Lijek je istražiti koja su to naša negativna životna uvjerenja i početi ih preokretati u pozitivna. Sve naše negativne emocije i osjećaji poput dugotrajne tuge, očaja, žalosti, ljubomore, zavisti, deprimiranosti, bijesa i ljutnje rezultiraju niskom vibracijom. Lijek je analizirati te svoje emocije, razgovarati sa sobom svakodnevno i početi svjesno raditi na tome da te negativne emocije zamijenimo pozitivnima. Nemojte ih odbacivati, prihvatite ih i onda počnite ih mijenjati pozitivnima. I za kraj, pošto smo mi duhovno biće,
Ako ne nahranimo naše duhovno biće svakodnevno, molitvom, meditacijom, povezivanjem s Bogom, definitivno gubimo energiju i opet imamo nisku vibraciju. Ako ste bili na niskim vibracijama, ne brinite. Te niske vibracije su jednostavno znakovi koji vam ukazuju kako se krećete u smjeru koji vas ne vodi tamo gdje želite ići. One su znak koji vas pokušava upozoriti da trebate krenuti drugim putem. Zapamtite za kraj. Ako vibrirate visoko, vi pomažete da se podigne i sveukupna svjesnost čovječanstva i na taj način dajete važan doprinos u stvaranju boljeg svijeta za sve nas. Ako vam se svidio ovaj sadržaj, pretplatite se na naš Atma kanal. Ne zaboravite kliknuti na ikonu zvona kako ne biste propustili nijedan novi video.